Naš naredni gost, gospodin Srđa Trifković, dobro jutro, dobrodošli. Ali vas našao? Evo, ne samo da demonstranti u Americi smenju Donalda Trumpa, pokušali su da ga sruše sa koronom. Kad nije uspelo, krenuli su rasni nemiri. Amerika je osetljiva na te rasne sukobe, ali interesantno da su neke naše novine priključile ovoj hajci da smenjuju Trumpa. Jako je posle duže vremena prvi američki predsjednik koji nije toliko nenaklonjen prema nama. Kao prvo, nisu krenuli da ga smenjuju sa koronom, pa sad sa ovim nemirima, njega su krenuli da smenjuju od prvog dana. Od prvog dana prema CNN-u, Washington Postu ili New York Timesu, on je trebao do večera da bude uhapšen kao ruski špijun, kao moralna nakaza. Njegovog prvog savjetnika za nacionalnu bezbednost, Flynna, namestili su mu igru sa ispitivanjem o njegovom razgovoru sa ruskim ambasadorom Kisljakom decembra 2016. Znači još pre nego što je Trump inaugurisan, a znajući da će Flynn biti imenovan za savjetnika za nacionalnu bezbednost, njemu je FBI namestio klopku gde su ga ispitivali bez prisustva advokata, na što je imao pravo, da bi ga uterali u laž i da bi onda pokrenuli proces protiv njega. On je bio prva žrtva već u prvim mesecima Trumpovog predsjednikovanja. Ali također bih vas podsjetio da dan posle inauguracije su počele već demonstracije Antife po raznim američkim gradovima i to bez konkretnog povoda. Sama činjenica da je Trump inaugurisan je dovoljno za, jel da, osvešćene mlade levičare da prave džumbus i da razbijaju. Zatim je krenula istraga specijalnog istražitelja Millera, koja je trajala godinu i po dana i koja je bila ispunjena histeričnim nastupima Rachel Maddow na MSNBC-u i drugih voditelja vodećih kanala u stilu onog trenutka kada bude završena istraga, Trump ide u zatvor, biva impičovan i tog trenutka se ruši njegova konstitucija. Evo, nekoliko puta je bilo i glasanje. Znači, svakog dana mediji su pisali da će Trump do večeri biti uhapšen. Jedini medij koji podržavao Trumpa je bio Fox News, koji je i sada malo popustio sa podrškom. Pa sad događa se nešto interesantno. Jer se Murdoch i Trump nešto zagrade. Imamo među samim republikancima kolebanja između starog republikanskog establishmenta kome pripada recimo Mitt Romney ili bivši predsjednik George W. Bush, koji žele da se prikažu kao ljudi koji imaju puno razumevanja za demonstrante, koji su zaista voljni da prihvate da u Americi postoji institucionalni rasizam protiv koga se treba boriti. Ali treba biti oprezan i sa terminom demonstranti, jer nema sumnje da deo učesnika ovih zbivanja, da se tako izrazim, zaista demonstriraju protiv onog što smatraju za nepravdu i pritom ne krše zakon. Ali dobar broj, ja bih čak rekao većina, pripadaju nečemu što moramo nazvati rušilačkom ruljom, pljačkaškom rušilačkom ruljom. Čekaj, to su bande koje ruše sve pred sobom, razbijaju izloge, otimaju, čak ljudi sa puškama sami brane svoj posed, svoju prodavnicu, svoj restoran. Jer u jurisdikcijama gde su demokrati na vlasti, bilo kao guverneri ili kao gradonačelnici... Oni su pustili da ovi pale, da ruše. Recimo, njujorški gradonačelnik de Blasio očigledno nije bio na strani policije, jer onog trenutka kada... I policajci su objektivno u nemogućoj situaciji. Mariću, ono što liberalni mediji neće da javljaju i zbog toga naši ne prenose, naši samo prenose... Evo, samo da javimo da si ti došao upravo iz Amerike. Nisu ovo priče iz novina kao što... ili iz televizije kao svi drugi. Ti si došao iz epicentra i korone i ove pobune u Ameriji. Je to ustanak protiv Trumpa? Pa nije. Ovo pokušavaju učesnici, naravno su većina motivisani pljačkom, govorimo o tim noćnim prepadima na tržne centre. Ja sam recimo bio u gradu Scottsdale, koji je pored Phoenixa u Arizoni, koja je jedna veoma prosperitetna sredina u kojoj imaš luksuzne shopping centre, i ima jedan koji se zove Scottsdale Fashion Square, koji su upali u prošlu nedelju više stotina isključivo crnih, ne bih rekao demonstranata, nego pljačkaša koji su neki čak došli sa... To su obične bande, to nikakav princip. I oni se dogovaraju putem šifrovanih tvitova, ali među njima se nalaze i beli organizatori iz Antife, koji očigledno... Šta je Antifa? To oni sebe zovu antifašistima, to je u stvari, možemo reći, jedna neofašistička grupa, ako fašizam pre svega definišemo kao sklonost ka neograničenom nasilju. Evo ovdje, ko su simpatizeri Antife? Znate, Šakandi, Čanak, Srđa Popović... Ne, mi ne znamo da li su oni simpatizeri, nego Antifa njih prati na društvenim mrežama. Po tome se pravila lista. Znači, svi zagovornici obojenih revolucija, oni kažu da je možda i prirodno što je se obojena revolucija vratila u Ameriku, ona je menjala režime, pravila revolucije od ovih evropskih u Ukrajini, Gruziji, Beogradu do arapskog proleća i da se to sad, ta obojena revolucija vratila. Ali to nije bumerang, jer ova obojena revolucija koju... Je to isto, je to ista snaga koja je vodila i one revolucije. Isti oni koji su teledirigovano kontrolisali izbivanja u Tbilisiju, Beogradu i Kijevu, zapravo žele da to izvedu i u samoj Americi. Drugim rečima, da u skladu sa svojim interesima i sa svojim ideološkim preferencama dovedu na vlast onoga koga oni žele, a u ovom slučaju to bi bio izlapeli Biden koji bi bio samo marioneta u njihovim rukama. Vidimo da ta struktura nije zadovoljna sa Bidenom koji je ipak u poznim godinama, nego se lično bivši predsjednik Obama uključio u ovu borbu. Biće ključno pitanje ko će biti izabran za potpredsjednika. On se već obavezao da će to biti žena. Također, sada su sve veći pritisci da kao odgovor na ovu kampanju optužbi za institucionalni rasizam to bude crna žena. I u tom pogledu sada se nudi indirektno i Obamina savjetnica za nacionalnu bezbednost Susan Rice sa izjavom da iza ove cele priče sve liči na rusku umešanost. Čekaj, ponovo Rusi? Da, ponovo Rusi. Dakle, ona je... Opet dođu su na Rusiju. Čekaj, ovako, em je Trump ruski špijun. I postavljen od strane Rusa. Da. Ona je u intervju za CNN, koji je inače vodio Wolf Blitzer, nama dobro poznati, rekla doslovno, i sada malo improvizujem sa prevodom, ova cela situacija, čiji smo svedoci poslednjih 10 dana, ima sve karakteristike ruskih otisaka prstiju. Rusi stoje iza toga. Teza je da Rusi slede princip što gore to bolje. Drugim rečima, da njih ne interesuje da li će biti ova ili ona ishod. Međutim, ono što moram da naglasim, kad god Trump da neku izjavu koja nema dokaze, koje nema potkrepljenost, New York Times navodi uz tu izjavu i pridev nepotvrđeno ili nedokumentarno. Evo, vidjeli smo na Twitteru gde je šef Twittera za neki tweet Trumpov, predsjednika Amerike, napisao da to treba proveriti, malte ne da je to lažna vest. I na isti način, međutim, za izjavu Susan Rice, niko od tih medija i društvenih mreža se nije dosetio da kaže da ta njena izjava nema apsolutno nikakvo utemeljenje, odnosno da je isisana iz malog prsa. Dakle, ko bude Bidenov potpredsjednik, taj će biti dezignirani naslednik, jer Biden kako izgleda, a ovo nije rezultat mojeg ličnog nesimpatisanja Bajdena, koje moram priznati da jeste prisutno, reč je o čoveku koji više ne može da sastavi prosto proširenu rečenicu, čoveku koji će izbjegavati bilo kakvu debatu sa Trumpom i vadit će se na ovu ili onu Trumpovu izjavu koja je... Kako Amerika je primila pokušaj smenjivanja Trumpa jer se interesovao za mutne poslove Bajdenovog sina u Ukrajini? I oni su hteli zbog toga da ga smene. A kada je reč o ukrajinskom poslaniku koji onda iznese dokaze o Bajdenovom pritisku na tadašnjeg predsjednika Porošenka da smeni državnog tužioca, to onda nije vest. Zašto? Zato što je navodno taj poslanik materijal dobio iz ruskih izvora. Dakle, niko ne ispituje samu činjenicu koja je iznesena, nego optužbe na račun kanala kojima je ta vest dobijena. Dakle, na isti način kada je bila sporna odluka Hillary Clinton da koristi svoj kućni server, odgovor demokratskog establishmenta je bio, aha, to je ruska podmetačina, znači to ne sme da se istražuje. Ne možemo da govorimo o Americi kao monolitu. Ti pitaš kako je reagovala Amerika. Mi imamo dve Amerike. Mi imamo Ameriku istočne i zapadne obale, koju vode te globalističke elite i koje su oličene u, na primer, Nancy Pelosi, koja je predvodnik predstavničkog doma, i u George Sorosu, koji je njihov guru. A s druge strane imaš onu Ameriku koja je autentično ostala svoja i koja se od strane te iste elite cinično naziva zemlja preleta. Jer oni nekakav Kansas, Missouri i Nebrasku poznaju samo iz aviona, leteći iz Los Angelesa za Washington i iz San Francisco za New York. Za njih ta ostala Amerika je ono što je Hillary Clinton u svojoj kampanji nazvala ljudima dostojnim prezrenja. Ljudima koji se drže Biblije i svojih revolvera. A ta elita sa istočne obale i zapadne obale, ona i ne zna kako Amerika živi. Ne, ona ima jednu stereotipnu predstavu koja sadrži sve elemente prezrivog nipodništavanja koji imaju u ostalom u odnosu i na ostale zemlje sveta. Drugim rečima, to je za njih neki drugi narod. Narod koji time što se drznuo da izabere Trumpa za predsjednika je samo pokazao do kojega mere treba trajno ućutkati. Dakle, ovo što sada vidimo nije samo pokušaj rušenja Trumpa, to je također pokušaj dalje transformacije američkog društva u pravcu negiranja sopstvenog identiteta i sopstvenih korena i stvaranja same Amerike, odnosno pretvaranja u nekakav multikulti konglomerat kojim će biti mnogo lakše vladati jer će zajednica biti atomizovana u čitav niz centara različitih interesa koji su u trci za neku mrvicu sa trpeze. A mrvice su zaista sitne jer u posljednjih 10 godina, odnosno bolje rečeno 12, do velike krize 2007-2008. godine, donjih 20% Amerikanaca je u gorem položaju nego što je bilo. Sljedećih 20% je otprilike ostalo na isto. A gornjih 1% je povećalo svoje bogatstvo za 150%. Evo, čitali smo šokantne rezultate korone, da je 40 miliona Amerikanaca ostalo bez posla. Trump je najavljivao da će odmah zaposliti 20 miliona, da će vratiti život, da se on protivi guvernerima koji zaustavljaju Ameriku i da mora Amerika se vrati poslu. Očigledno da je ova pobuna pokušaj da se Trump spreči u to. Iako je ta pobuna zapravo počela upravo zbog ubijenog afroamerikanca Floyda, evo posljednja vest, državna autopsija potvrđuje bio je pozitivan na koronu. To je nebitno. Kakva korona? Pa, hoću da vam kažem, evo sada kakve su, da li je sada umro od gušenja ili posljedica korone, da li su simptomi? Onaj policajac u Minnesota je apsolutno dostojan svake osude. Ali se njih dvojica poznaju. Oni su radili zajedno u obezbeđenju nekih klubova. Možda je to i privatni sukob. Mi ne znamo sve detalje. Nije Trump naredio to. Ono što nikad nije tema medije, recimo skandalozna i, moram reći, zastrašujuća dimenzija nasilja crnaca nad belcima. Bilo da je reč o uličnom kriminalu, bilo da je reč o provalnim krađama, ali naravno kada bi se neko drznuo da u medijima ukaže i na taj element, bio bi optužen za rasizam. Onda da pomenemo samo neke cifre koje nisu rezultat predrasuda, već su empirijske činjenice. Crnac u Americi je 6 puta verovatniji izvršilac ubistva od belog Amerikanca, 8 puta verovatniji pljačkaš uz nasilje. Jeste, a ako ti sme to se govori o Americi? Ne sme. Čekaj, to nije politički korektno. Ti smeš to u Srbiji, Srbija slobodarska zemlja može. Mogu da napišem u Chronicles, mogu da objavim i na sajtu Chronicles ili u nekom drugom konzervativnom društvenom mediju, međutim, u mainstream medijima takvi podaci, samo njihovo iznošenje bi bilo tretirano kao govor mržnje. Dobro, ali jedno drugo zlo ne opravdava. Dakle, ni nasilje policije nad afroamerikancima, koje zaista ovih dana tek sada možemo da vidimo, je isplivalo i su mnogi snimci kako se... Nesumnjivo, ali ja opet moram da kažem, moramo da stavimo kontekst. Ko je češća žrtva sa smrtnim ishodom, da li policajac od strane crnih kriminalaca ili crni građani Amerike od strane policajaca? To je vrlo jednostavno pitanje i odgovor je da su policajci dvostruko češće žrtve crnih kriminalaca i da zato, kako je moguće ako postoji institucionalna rasistička predrasuda među policajcima, da Indusi u Americi, Vijetnamci, Kinezi i Korejanci, kojih ima na milione, se ne žale na takav postupak. Naprotiv, Vijetnamci koji su došli goli i bosi kao ljudi iz čamaca, pola miliona njih, krajem 70-ih i početkom 80-ih godina, su jedna zajednica koja manje od proseka Amerikanaca koristi državnu pomoć i desetostruko manje je optužena za kriminal i naseljava američke zatvore. S druge strane, u crnoj zajednici imate potpuni raspad svih vrednosti. Dovoljno je samo pogledati tekstove rap i hip-hop pesama pa da vidite da je to glorifikacija nasilja, droga, tretiranja žena kao seksualnih objekata. Tu se međusobno obračunavali, ubili su jedne druge, pucaju. Oni su kao kriminalne bande. Više od 3/4 crne dece se rađa van bračne zajednice i preko 4 miliona crnih majki u Americi zavisi od državne pomoći. Dobro, ali u Americi postoji jedna pozitivna diskriminacija i kad se upisuju na Harvard i kad se upisuju na najveće univerzitete. Ne, ne najveće, na bilo koji. Crnci ne moraju da imaju ni uspeh, niti prijemni ispit, ništa moraju ovi crnci. Mi imamo taj paradoks da je Obama pre nego što je stupio na predsjedničku dužnost dobio Nobelovu nagradu. Ni za šta. A Trump čim je stupio na dužnost je bio na tapetu da se smeni. I još samo da dodam da i kada jednom budu primljeni, onda su profesori, a to sam lično iskusio, pod indirektnim, ali jasnim pritiskom da drugčije tretiraju studente iz drugčijih. A zar i to nije rasizam? Pa to... Zašto je rasizam samo u lošem smislu? Jeste, to je rasizam. Afirmativna akcija, to je u stvari oblik pokušaja favorizovanja... Čekaj, ti si predavao modernu evropsku istoriju. Predavao sam i međunarodne odnose, modernu evropsku istoriju u Illinoisu, u College of Lake County, a u Teksasu na Katoličkom univerzitetu St. Thomasa u Houstonu, evropske studije, da. I niko vam neće dati memorandum kojim vas uprava koleđa ili univerziteta obavezuje da prilagodite svoje... Dobro, ali su ti skrenuli pažnju. Dobro, to je dakle zvanično rasistička zemlja. Zato što kada kažu životi crnaca su nam vredni, šta to znači? Ali to također implicira da drugi životi su vredniji, odnosno da je na neki način obezvređen crni život. Međutim, ja moram opet da naglasim, kad bi postojao taj aspekt institucionalne diskriminacije i rasizma, zašto se recimo te dalekoistočne, jugoistočnoazijske ili podkontinentalne zajednice, a njih ima na milione, ne pojavljuju u sličnoj ulozi? Zato što jednostavno njihova zajednica je usmerena na obrazovanje, na očuvanje porodice i na odlaganje momentalnog zadovoljenja svojih potreba. Među njima je kult rada i snalaženja sa svojih 10 prstiju visoko razvijen, a jedina zajednica, ja tu uključujem čak i Latinose, koji u milionima dolaze južno od Rio Grande i koji pritom nemaju čak ni papire, među njima je i dalje prisutna i snažna porodica i vrednoća. Evo sad, proveo sam skoro 3 meseca u Arizoni. Bilo da je reč o baštovanima ili o čistačima, raznosačima pošte i paketa, Amazona i tako dalje, to su uglavnom Latinosi. To je vredan narod, ali oni koji nemaju... Ali njih Trump napada, napravio je zid prema Meksiku. To je drugo pitanje. Sad moram da vam opet kažem jedan detalj za koji mnogi naši gledalci i čitaoci nikad neće saznati iz ovih naših medija gde ljudi profila Boška Jakšića komentarišu i objašnjavaju sve živo, a to je da sami Latinosi u Americi žele da se smanji njihov priliv. Zato što oni u stvari se takmiče za sličan tip radnih mesta. Bilo da je reč o branju pomoranđi u voćnjacima Kalifornije, bilo da je reč o sređivanju soba po hotelima. Uvek su neki fizički radnici u pitanju, dakle uvek su to poslovi te vrste. I oni drugim rečima ne vide dalji priliv Latinosa iz Meksika i Centralne Amerike kao jačanje svoje zajednice, oni naprotiv vide kao opasnost od obaranja cene njihovog rada zato što se fokusiraju na manje više slične profesije. A ono što moram da dodam je da u toj i takvoj podeljenoj Americi sve je jasnije da će neke zajednice, bilo da je reč o belim predgrađima u blizini crnih getoa ili da je reč o državama i jurisdikcijama koje su u blizini takvih žarišta, da se građani oslanjaju na sopstvene snage. Evo da se vratimo na situaciju u Srbiji i odnose sa Amerikom. Ovde u medijima nisi bio mesecima. Prevladava mišljenje da kompromis oko rešavanja kosovskog pitanja može Trumpu da pomogne u izbornoj kampanji, da njegov prijatelj Richard Greell, doskorašnji ambasador u Nemačkoj, će biti važan čovjek u kampanji, možda kandidat za potpredsjednika, savjetnika za nacionalnu bezbednost ili sekretara za spoljne poslove, hoće da ostvari neki rezultat i da pomogne Trumpu u predizbornoj kampanji. Jesi li ti to primetio u Americi? Ok, ovdje imamo dve stvari. Kao prvo, Trumpu angažovanje oko Kosova neće ništa pomoći iz prostog razloga što će srpska zajednica u Americi glasati za njega i ovako i onako. Niko od Srba neće biti lud da glasa za Bajdena, posle svega što je rekao Srbima i posle svega što znamo da je mislio i učestvovalo. Drugo, što se Greela tiče, ja bih rekao da je najverovatnije da će doći na mesto savjetnika za nacionalnu bezbednost, jer Trump neće menjati Pensa, to nema ni razloga u ostalom. Pence je bio vazda lojalan i čvrst, osim toga i Mike Pompeo kao sekretar za spoljne poslove odraz njegovih stavova. Treće, Greell jeste bio trezveniji po pitanju Kosova, on nije imao ništa protiv i principu promene granica. I da se i neki srpski nacionalni interes na Kosovo. I da se uzmu u obzir i srpski interesi, naravno, i tu je naišao na betonski zid odbijanja od strane State Departmenta. Ko je bio protiv? Mi ovdje verujemo Nemačka. Nemoguće da je Nemačka to minirao. I State Department jeste. Ne, da je zaista bio monolitni stav američke administracije da treba da poslije onda Nemačka to ne bi mogla. Međutim, Nemačka koja se protivi bilo kakvom menjanju granica je mogla da se osloni na elemente američke strukture moći, na recimo ljude poput Matthew Palmera koji Pompea hrani tvrdnjama da je stvar na Balkanu već rešena i da tu ne treba mnogo talasati i da samo treba slediti utabane staze i da će Rusi pre ili kasnije leći na rudu. Pardon, da će Srbi pre ili kasnije leći na rudu. To je uostalom i stav tvrdih antisrpskih lobista u samom Vašingtonu, poput Daniela Servera koji je pre par nedelja rekao da samo treba pojačati pritisak na Srbe i da će oni... Ali ovdje su objavljeni neki intervjui i Daniela Servera i Januša Bugajskog. Da, Bugajski je prošle nedelje to isto rekao, da je skandalozno što ako se ne izvrši pritisak na Srbe, pregovori o Kosovu će trajati večito. Ali ima napade na predsjednika Vučića da je on posvađao Ameriku sa svojim tradicionalnim prijateljima i saveznicima na Kosovu. Da je Vučić to mogao da uradi, on bi to uradio veoma davno. Međutim, ono što se desilo na Kosovu je jednostavno da su našli pa zašli. Oni su mislili da je do te mere Amerika spremna... Albanci na Kosovu su mislili da imaju bezrezervnu podršku Amerike, bilo šta da rade. Da, osim toga, čak i ako urade ono što Amerikanci ne žele da oni urade, da će Amerikanci retroaktivno biti prinuđeni da ih u tome podrže, da ne bi ispalo da se među njima javlja rascep. Tako da su se, da tako kažem, preforsirali u verovanju da rep doveka može da maše kučetom. Jer ipak taj rep je slabašan u odnosu na bull terijera kojim pokušavaju da manipulišu. Sad, šta možemo očekivati od situacije u Crnoj Gori, Kosova? Iz američke vizure, kako to izgleda? Pa, mislim što se Crne Gore tiče da to trenutno, nažalost, uopšte nije na dnevnom redu. Ali ima Crna Gora podršku za otimanje svetinja Srpske pravoslavne crkve i proglašavanje Srpske crkve za rusku agenturu. Jesi ti to čuo negdje u Americi? Čuo sam da su takvi stavovi prisutni unutar State Departmenta. Znači ima tih stavovi. Zamereno je, da, ali opet ponavljam, State Department je izbog toga. Čak su odmah za crnogorske medije i televiziju i povidu se našli i Bugajski i Server koji su ponavljali ono što im je naručeno iz Podgorice. To se moglo očekivati, oni su lobisti, oni nisu nikakvi analitičari. Međutim, ono što je zamereno od strane establishmenta State Departmenta je prisustvo kijevskog mitropolita za koga smatraju, koji pripada Moskovskoj patrijaršiji, a za koga smatraju da je pod navodnicama produžena ruka Kremlja. Maltene trebalo bi sad da se Srpska pravoslavna crkva ogradi od ruske patrijaršije i da prizna ukrajinsku raskolničku crkvu, da bi dobila američke simpatije. Međutim, ponavljam, to je rezultat kontinuiteta jednog aparata koji naprosto od toga neće odustati bez obzira šta radio režim u Crnoj Gori. I zbog toga oni se nadaju da će i dalje imati podršku za eskalaciju svojih poteza, ali pritom mislim da jednom kada bude gotova kampanja, da će Trump napokon preispitati i te elemente svoje spoljnopolitičke strategije za koje do sada napostoji... A da li Crna Gora koja je ušla u NATO ima podršku Amerike kao i Kosovo što ima? Za svaki potez. Evo vidjeli smo u jednom času Amerika je bila šokirana kad je u Filadelfiji na brodu otkriveno droge, kokaina u vrednosti 10 milijardi dolara. Mariću, reći ću ti precizno. Tada je zabranjeno Crnogorcima ulazak u Ameriku. Reći ću ti precizno kako stoje stvari, zato što o tome imam dosta dobre podatke. Njih nije briga za Mila Đukanovića, njih je samo briga da bilo koja vlast da dođe u Crnoj Gori se obaveže na dve stvari. Da neće problematizovati priznanje Kosova i članstvo u NATO. Drugim rečima, da li se to zove ovako ili onako, bilo kao stranka ili kao čovek, prethodna obaveza da će kontinuitet priznanja Kosova i članstva u NATO biti neupitni bi obezbedili ranjivost Mila Đukanovića. Znači svaka nova vlast koja bi na to unapred pristala imala bi podršku Amerike ako pobedi na izboru. Naravno, to bi bila samo pregorka pilula za srpske stranke u Crnoj Gori da progutaju. Tako da tu imamo na neki način kvaku 22. Međutim, ovo sad kažem baš da sam dobio uveravanje od strane jako dobro informisanih i odgovornih ljudi. Mi nismo vezani za ovaj ili onaj režim, ovog ili onog čoveka, ali ovo su naši strateški interesi i ona vlast koja bude obezbedila kontinuitet tih interesa može računati na našu podršku. Ali iz Crne Gore ponavljaju, kaže, da li su pripadnici Srpske pravoslavne crkve svesni da oni pokušavaju da sruše jednu NATO zemlju. Oni govore da to nije odbrana svetinja, nego rušenje i ustanak za rušenje vlasti u jednoj NATO zemlji. Pa to je vrlo ljupka definicija. Na isti način trebalo je onda španska... Naravno da se odmah dodaju Rusi. Ni malo su Srbi, nego Rusi. Nego na isti način trebalo je očekivati da pre 3 godine vlada Španije optuži katalonske separatiste da udaraju na NATO. Drugim rečima, svaki pokušaj protivljenja potezima jedne vlade, članice NATO zemlje, ispada napad na NATO. Znači, i žuti prsluci koji su se protiv Makrona po ulicama Pariza organizovali bi trebalo da su antinatoci. A šta da kažemo o sukobima između Grka i Turaka, gde su 2 NATO zemlje uvek spremne i da zarate? Doduše, položaj Turske u NATO je sve problematičniji, ali to je tema za neku drugu priliku. E sad, šta ti misliš? Da li će Amerika da se meša u balkanska pitanja u toku predizborne? Ili će morati Srbija nešto da se pita kao što... Kao prvo, Srbija može da bude sigurna u jedno. Da sebi može da priušti luksuz da kaže ne bilo kakvom pritisku do kraja predsjedničke kampanje. Te priče iz Evrope da će... Da će da nam završu ruke u septembru, da će da nas teraju da priznamo nezavisnost... Odgovor nam tvrdim... Evo, ti se vrati za mene, razgovaram. Čekaj, to nema ništa. Nema nikakve veze, gluposti. Znači, Srbija ima manevarski prostor. Srbija ima manevarski prostor do početka iduće 2021. godine, ne mora da radi ništa. Ne mora da pravi nikakve ustupke i ne treba da prihvata zdravo za gotovo ničije pretnje. Hvala. Hvala. Hvala najlepše. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo.